Dobar dan svima, hvala vam što ste došli na ovu konferenciju za medije, odnosno izjave za medije. Držimo da je problem ovisnosti o kocki izrazito važan, velik, težak i da se o njemu nedovoljno danas govori u hrvatskom društvu. I drago mi je danas da osim mog kolege i predsjednika stranke psihijatra doktora znanosti Bože Petrova, ovdje sa mnom su dvojica doktora znanosti, gospodin Davor Bodor i Neve Ricijaš, koji 15 godina se bave problematikom ovisnosti, dakle koji vode dnevnu bolnicu isto o ovisnosti, dakle o kocki. I danas imamo okrugli stol gdje ćemo zajedno sa predstavnicima porezne uprave, ministarstva financija i ljudi koji sudjeluju u donošenju izmjene i dopuna zakona reći koja problematika je, što bi trebali napraviti da pomognemo našim obiteljima, da pomognemo našim mladima po ovome. Pa sada molim evo da nam se struka obrati, kako kaže. Evo, hvala lijepo na pozivu. Problem ovisnosti o kockanju u Hrvatskoj je raširen, velik. Kockanje u Hrvatskoj u javnom i medijskom prostoru je jako prisutno i odraz toga jako veliki broj ljudi koji su u problemu. Evo, to je nešto s čime se mi suočavamo iz dana u dan u našoj dnevnoj bolnici za ovisnike o kockanju koja djeluje u klinici za psihijatriju Sveti Ivan. Problema je jako puno, problemi se ne mogu riješiti svi odmah, ali od nekud moramo krenuti. Jedna od stvari koja je nama jako važna, to je da osim što se jako puno ljudi nama javlja za liječenje, osim što jako puno ljudi traži našu pomoć, je da su ljudi koji igraju nedovoljno zaštićeni, mehanizmi zaštite igrača u Hrvatskoj nisu dovoljni, kockanje se jako agresivno i vrlo rašireno promovira kroz reklame, kroz medije, jako puno ljudi kocka i samim time, evo, kako je rečeno i malo prije, velike broj ljudi problema, ali ne samo ovisnika, nego i njihovih obitelji. Zato se nadam, evo, da će predstojeće izmjene zakona dati barem nekakvu zaštitu i probuditi barem nekakvu nadu da će u budućnosti biti barem malo bolje kada je ovaj problem u pitanju. Dobar dan. Zapravo ovako, htio bih na početku reći da mi je izuzetno drago da se u političkom kontekstu počelo govoriti o potrebama da se naprave izmjene i dopune zakona koji reguliraju industriju igara na sreću u Hrvatskoj. Trenutno društveni kontekst je izuzetno rizičan u kontekstu velike dostupnosti i pristupačnosti igara na sreću i zapravo postoji velika potreba da se taj pravni okvir regulira, a zapravo sa ciljem što je moguće veće zaštite građana i što je moguće veće zaštite igrača. S jedne strane imamo dostupne igre na sreću, međutim mehanizmi zaštite kako bi se minimalizirala vjerojatnost razvoja problema i vjerojatnost razvoja ovisnosti o kockanju nije dostatna. Trenutno nam sva istraživanja u Hrvatskoj govore da imamo veliki broj ljudi koji imaju problema ovisnosti o kockanju, veliki broj obitelji zapravo pati posljedično zbog tih problema i vrijeme je da se zapravo iz jedne javno zdravstvene perspektive, uvažavajući struku, uvažavajući znanstvena istraživanja, bavimo nekim promjenama u tom regulatornom okviru. Hvala. Problem s kojim se danas suočava naše društvo vezano za ovisnosti o kockanju dramatično je veće od onoga što ljudi misle da jest. Svjesnost o tom problemu je izuzetno niska. A meni je stvarno drago da evo profesor Ricijaš, koji zadnjih 15 godina objavljuje članke, ja vas molim, pogledajte to. 2016. su objavili da 13% ljudi ispod 18 godina već imaju dijagnosticiran problem, ne da su bili u kladionici, me dijagnosticiram problem sa klađenjem. Mi govorimo o ljudima koji po zakonu ne bi smjeli do 18. znati što je kocka. A to je bilo 2016. Ono što se danas događa, vi možete vidjeti da ova industrija iz godine u godinu raste, mjerena u stotinama milijardi eura. Ono što vam je pokušao reći kolega Bodo, koji vodi tu bolnicu dnevno, jedinu u Hrvatskoj, da je izuzetno velik problem. Problem koji će uskoro nadrasti, ako već nije nadrastao, ovisnosti o psihoaktivnim supstancama. Mi moramo biti svjesni tog problema. Vi danas imate situaciju u kojoj djeca od 15 godina
Već pola njih je gotovo svakodnevno u kladionicama. Kada znate da ta djeca ispred sebe imaju jedno 40, 50, 60 godina, a prije 18. su već postali ovisnici, što očekujete od društva? Ogroman je problem i meni je iz toga razloga drago danas da su ovi ljudi s nama, da će doći ministarstvo financija, odnosno predstavnici ministarstva financija, da će se o tome progovoriti. Ja se nadam da će i mediji to prenijeti, jer moramo podići svjesnost ovome problemu. Hvala vam.